Pa mislim da ljude je neprimjereno okarakterizirati po njihovom vanjskom izgledu. To definitivno stoji. A što se tiče stranih radnika, činjenica je da je upravo kriva politika otjerala 400.000 Hrvata u zadnjih 10 godina u zapadne europske zemlje, a sad je uveženo 180.000 stranih radnika, velik dio njih iz daleko azijskih zemalja, koji niti znaju jezik, koji su druge kulture i koji, ono što je jako bitno, rade za najniže plaće, a time se i ruši cijena rada u Republici Hrvatskoj. Mi smo stava da definitivno treba uvesti kvote za strane radnike, jer ne možete imati 100.000 Hrvata na Zavodu za zapošljavanje, a istovremeno uvesti 180.000 stranih radnika iz drugih zemalja. Znači, vi se tu jako slažete sa vašom kolegicom Katarinom Peović? Mi smo stava, znači, da se trebaju uvesti kvote za strane radnike, da ne možemo nekontrolirano uvoziti radnu snagu, da time rušimo cijene rada, da trebamo ponuditi prvenstveno našim ljudima koji su na zavodu mogućnost dodatne prekvalifikacije i na taj način koliko toliko taj problem riješiti. Svjesni smo i mi situacije da je u ovom trenutku nemoguće hrvatsko gospodarstvo funkcionirati bez stranih radnika, ali definitivno da ta brojka ne mora biti ovolika, a ovo je tek početak, vjerujte mi. Ta brojka će godinu u godinu rasti. Ali zanimljivo je da se sa lijeva od Katarine Peović i od vas s desna čujemo iste zahtjeve. Pa nema to veze što se tiče, ovo nije nikakav ideološki, znači, sukob. Ovo je čisto logično razmišljanje, znači, Hrvatska država treba prvenstveno skrbiti o svojim državljanima, o svojim građanima. Nažalost, kao što sam rekao, krive politike su naše građane otjerale u zapadne europske zemlje. Nismo im omogućili dobar standard, prvenstveno vladajućim to nisu omogućili. I s druge strane, upravo ovakvim nekontroliranim uvozom, prosječna hrvatska plaća će uvijek biti daleko, daleko ispod prosjeka Europske unije i to neće biti dobro. Znači, i dalje ćete imati odljev Hrvata ka zapadu Europe, a sve veći broj ljudi iz daleko azijskih zemalja. Ali to ne znači da se ti ljudi trebaju okarakterizirati na taj način kao što je kolegica napravila. Ali vi ste, čini mi se, to bilo prošli tjedan ili prije, vi ste rekli da su njihove kulture nekompetentne s našom... To je rekao kolega Litre. Pa. I to je činjenica. Mislim da je to činjenica. Što, da njihova kultura se ne može... Ne, da su njihove kulture drastično različite od naše kulture. Znači, naše kulture su i općenito europske kulture na nekoj kršćanskoj tradiciji nastale, dok kulture iz Alkazi zemalja to definitivno nisu. To je činjenica, je li to problem? Ja sam samo rekao to. Jel bi trebali onda se truditi da se te kulture uklope ili što? Ne, ja sam samo rekao, vi ne možete, vi imate sad strane radnike koji su ovdje već godinu dvije dana, velik dio njih ni dan danas ne zna hrvatski jezik, nisu se, znači, uspjeli uklopiti u to društvo. Jesu oni krivi ili mi? Ha, krivo je cijeli sustav, ali isto tako, obostrana kriva je s jedne i s druge strane. Evo sad vidimo ponude da će se uvoditi neki tečaj hrvatskog jezika i tako dalje, vidjet ćemo će to polučiti kao rezultat. Pitanje je, pardon, Telegram piše da je policija po nalogu europskog tužitelja upala, znači vezano uz ministricu Obuljen i ova snimanja. Dobro. Sa malo. Upali su u HŽ infrastrukturu, upali su isto tako u HAZU i izuzimaju dokumentaciju iz Ministarstva kulture. Je li ovo očekivano? Više nas ništa ne može iznenaditi što se tiče ministara u vladi Andreja Plenkovića. Znači, pa koliko već mjesec dana nismo imali niti jednu aferu vezano za ministre, pa krajnje je vrijeme da se ponovno pojavi jedna. Velika većina je smijenjena upravo zbog afera, tako da se samo nastavlja onaj trend koji je uspostavljen dolaskom na vlast Andreja Plenkovića prije 7 godina. Očekuje se da će glavnog državnog odvjetnika, evo što mi očekujete? Kogoda bude izabran, vrlo vjerojatno će biti sudac Turudić, koji je blizak HDZ-u. Ništa se u državnom odvjetništvu promijeniti neće. Uvijek trebamo imati na umu da dok se na ovaj način biraju glavni državni odvjetnici, državno odvjetništvo je pod kontrolom vladajuće većine i
uvijek treba imati na umu gdje su bivši glavni državni odvjetnici, svi su u sustavu državnog odvjetništva na razini zamjenika, tako da se apsolutno ništa promijeniti neće i državno odvjetništvo, nažalost, će uvijek biti u službi vladajućih partija dok se bude ovako birali.